Situacija Rusije je izvijestio da od sredine svibnja obustave isporuku sirove nafte Srbiji. Kako će to utjecati na poslovanje JANAF-a i što to znači za Srbiju, je li to svojevrsni pritisak da se okrene ipak Europi? Pa vi znate da je uredbom vijeća i parlamenta Europske unije donesena uredba. Uredbom je utvrđen paket mjera za ograničavanje postupanja poduzetnika, država i tvrtki na prostoru članica Europske unije u odnosu prema gospodarstvu i ruskom gospodarstvu i ruskim poduzetnicima. U tom kontekstu iščitao sam i ja, kao i vi, jučerašnje priopćenje JANAF-a, kojim priopćenje JANAF na temelju spomenute uredbe je dužan obustaviti isporuku nafte i naftnoj industriji Srbije iz razloga što je većinski vlasnik NIS-a je Gazprom Njeft i na taj način, jasno, JANAF je to trebao napraviti. Na tome, ja tu nemam što dodati, mi smo kao država članica prihvatili takvu uredbu i ne samo prema tom tvrtci, prema drugim tvrtkama koje i prema poduzetnicima iz Rusije moramo provoditi kao odgovorna članica Europske unije one mjere koje su propisane. I ne samo da ih moramo provoditi, mi ih podržavamo i tako ćemo nastaviti. Evo što mu jedno, ministar Radman je rekao da je Putin ratni zločinac, je li to njegov stav ili stav Hrvatske i kako bi to zapravo moglo imati posljedice? Pa to sam vam jučer odgovorio nakon sjednice vladajuće većine, da kada je u pitanju odnos Hrvatske prema ruskoj agresiji na Ukrajinu i potpuno jasno. Mi ocjenjujemo da je to ničim izazvana agresija Rusije na Ukrajinu. Mi tu agresiju osuđujemo i podržavamo vladu u svim mjerama, pa ako hoćete i ovu mjeru koju ste malo prije pitali, koje su donesene na razini Europske unije, kojim se mjerama jasno želi na određeni način otežati poslovanje ruskog gospodarstva, ruskih poduzetnika i na taj način obeshrabriti ih u njihovim nakanama, željama i postupcima u ovoj agresiji na Ukrajinu. To je službeni stav vlade, to je službeni stav Hrvatskog sabora, to je službeni stav Hrvatske demokratske zajednice. Evo.